Hruševec Kupinski dobio javnu autobusnu liniju. U Zaprešiću odigrana prva hokejaška utakmica. Članovi zbora Stijene održali tradicionalni koncert. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Hruševec Kupinski dobio je javnu autobusnu liniju. Lokalna linija 174 Zaprešić-Žejinci proširena je, pa će nekoliko puta u danu autobusi voziti do Hruševca Kupinskog. Time je i posljednja općina našeg grada postala povezana ZET-ovom linijom. Autobusi će prometovati već utvrđenom trasom linije 174, a zatim će skrenuti od ulice Matije Gupca lijevo u Hruševečku ulicu do okretišta nakon osnovne škole. Zatim se vraća nazad lijevo u Gupčevu ulicu na redovnu trasu linije. Veselim se da je od danas i Hruševac Kupljenski bolje povezan kako sa Kupljenom, Zaprešićem, a onda i sa Gran Zagrebom, a posebice me veseli da kad govorimo i o našoj djeci, o sigurnosti naših najmlađih u prijevozu, idemo korak više u tom standardu. Do sada su Hruševčani morali pješačiti nekoliko kilometara do prve autobusne stanice. Za naše mještane Hruševca Kupljenskog, Merenija i okolnih ovih sela znači će puno, jer smo konačno povezani javnim prijevozom sa našim gradom, sa metropolom, tako da će nam to jako puno značiti. Vozni red prilagođen je najčešćim odlascima s posla i na posao, ali prvenstveno školarcima. Nama je izuzetna čast svaki put kad možemo bilo kojem području, stanovništu pomoći i unaprijediti taj dio prijevoza. Nije nam uspoređena satnica s autobusom, malo je teže, treba nam 20 minuta da dođemo do busa, međutim, dobro. Mislim da je starijim ljudima jako bolje, jer ne trebaju se trpati u naše školske autobuse. Iako tek uvedena, linija bi uskoro mogla dobiti još termina ili barem promjenu istih, da učenici koji se vraćaju kući iz škole ne bi morali čekati. Zaključili su da u biti nedostaje još jedan autobus i da bi u biti bilo potrebno za djecu negdje oko 17 sati koji završavaju da ne bi čekali do 18.30 da se uvede još jedan autobus, a što bi podiglo kvalitetu prijevoza. Evo, pa u tom dijelu sad razgovaramo, već smo počeli, pa ja se nadam da ćemo i to riješiti. Iako je ledena bajka završila, klizalište još uvijek privlači posjetitelje i mjesto je raznih događanja. Posljednje u nizu je hokejaška utakmica. Osim za zabavu, Zaprešićki led izvrsno je poslužio i za pravu hokejašku utakmicu. Mlađi kadeti i ujedno aktualni prvaci Hrvatske, Zagrebački Veprovi, na klizalištu su demonstrirali svoje vještine. Zainteresirani posjetitelji, a ponajprije djeca, tako su se mogli bolje upoznati sa sportom koji je svakim danom sve popularniji. Djeca već znaju jako dobro klizati, baratati palicom. To odavde izgleda stvarno jako lako. Ja bih volio probati malo palicom na ledu i tako dalje. Nakon svega ljudi će se moći upoznati i sa njima, moći će se upoznati s tim gdje svoju djecu mogu upisati, znači da treniraju hokej i da se bave sportom, naravno, da mlade animiramo da se bave sportom. Mladi hokejaši koji se ponose i prvim mjestom na ovosezonskoj ljestvici i zanimljivom utakmicom uspjeli su u naumu da zainteresiraju prisutne za ovaj zimski sport. S nama su podijelili sve što hokej čini posebnim i što dobri hokejaši moraju znati. Hokej pomaže svima za zabavu, ako se na nekoga ljutite, to možete na nekom igraču iskazati na nekom igraču, sam dođete na bandu i bum. I to je to. Iskazujete svoju ljutnju, sve možete dokazati da se čursi, jaki. I kad dobite gol, veselite se. Da, i da možete se veseliti, ponekad tu gol, ponekad tugujete, ponekad se ljutite, sport je sport. I hokej, ja bih preporučio to zato što je jako zabavana i trebaš imati jako kondiciju i bit ćeš jako dobar. Crkveni zbor Stijene održao svoj tradicionalni koncert. Mladi zboraši svojim su obradama duhovnih pjesama tom prigodom prikupljali novac za najpotrebitije sugrađane. Mladi iz Crkvenog zbora Stijene 9. godinu zaredom svojim su sugrađanima pripremili božićni koncert. Duhovnim i prigodnim božićnim pjesmama i uz gostujući zbor Piskatores iz Kašine brzo su ispunili kriptu crkve Svetog Ivana Krstitelja. Ono što ga razlikuje od ostalih koncerata, to je prijašnjih, je zapravo to što smo pozvali samo jedan gostujući zbor. Ja sam presretna, super je bilo, baš je bilo onako kratko i slatko. Drago mi je što su se odazvali mladi iz Kašine. Eto, bilo je dosta veliki odaziv ljudi, to je to, ja sam zadovoljna. Zbor koji će uskoro upisati 21. godinu postojanja od drugih se crkvenih zborova razlikuje i po modernim obradama duhovnih pjesama.
Upravo to smatraju svojom velikom prednošću u okupljanju mladih na svojim koncertima. Ova generacija zapravo dosta ima talentiranih mladih i instrumentalista i pjevača, pa smo odlučili malo više eksperimentirati sa svojim aranžmanima i sve to skupa. Međutim, na misli se i dalje držimo onih klasičnih pjesama za mlade, ali na koncertu si ipak damo malo oduška i volimo pokazati ono što znamo. Koncert je među ostalim bio i humanitarnog karaktera. Dobrovoljni prilozi bili su namijenjeni župnom Caritasu, odnosno onima kojima je pomoć najpotrebnija. Sav dobrovoljni prilog s ovog koncerta namijenjen je župnom Caritasu i baš zato što im je potrebna pomoć, odlučili smo se ove godine namijeniti prihod njima. Tako da nekako ljudi su otvorena srca, ali možda najviše pomažu kada je riječ o njihovim župljenima, njihovim prijateljima. Počela škola, pa savjetujemo svim vozačima na oprezu prometu, osobito u blizini obrazovnih ustanova. Slijedi izvješće policijske postaje Zaprešić. 10.1. već u 7 sati zaprimili smo dojavu o izvršenoj provali u ugostiteljski objekt u ključu Brdovečkom. Postupanje policijskih službenika i provedenim očevidom utvrđeno da je nepoznati počinitelj nasilno ušao tijekom noći u prostor ugostiteljskog objekta gdje se je kretao i otuđio polog iz kase. Policijski službenici proveli su očevid i nastavlja se daljnji rad. Bilježimo i krađu parfema u službene prostorije policijske postaje Zaprešić. Pristupila nam je odgovorna osoba parfumerije Douglas koja se nalazi u sklopu trgovačkog centra Westgate te podnijela prijavu protiv nepoznatog počinitelja navodeći da je dan ranije iskoristio nepažnju djelatnica te izvršio krađu parfema. Istoga dana 10.1. u 21.20 na državnoj cesti DC1 bilježimo prometnu nesreću u kojoj je naime osobno vozilo naletio na otvoreni kanalizacijski šaht. Policijski službenici proveli su očevid, pričinjena šteta cijeni se na iznos od oko 3000 kuna. Što se tiče događaja od subote 11.1. u 10.20 u Bukovju Bistranskom bilježimo prometnu nesreću između dva osobna vozila. Nije bilo ozlijeđenih, šteta se cijeni na iznos od oko 5000 kuna. Istoga dana zaprimili smo dojavu o provali obiteljsku kuću u mjestu Žinci, a postupanjem policijskih službenika utvrđeno da je unatrag tjedan dana nepoznati počinitelj nasilno ušao u prostor kuće gdje se je kretao, ali ipak napustio mjesto događaja ništa ne otuđivši. Istoga dana u 18.30 u mjestu Brdovec bilježimo prometnu nesreću u kojoj je došlo do naleta osobnog vozila na psa. Policijski službenici proveli su očevid. Zatim smo u večernjim satima u subotu 11.1. zaprimili dojavu o provali obiteljsku kuću u mjestu Javorije, a postupanjem policijskih službenika i provedenim očevidom utvrđeno da je tijekom popodneva nepoznati počinitelj nasilno ušao u prostor obiteljske kuće gdje se je kretao tuđio razne predmete. Policijski službenici nastavljaju daljnji rad. U 22.30 istoga dana od strane policijskih službenika prometne autoophodnje zaustavljeno je osobno vozilo i tom prilikom je utvrđeno da se vozač nalazio pod utjecajem alkohola izmjerene koncentracije 1,43 promila. Iz tih razloga vozač je smješten na otrežnjenje, a slijedi podnošenje adekvatnih pismena sukladno zakonu o sigurnosti prometa na cestama. Jučerašnjeg dana u ulici Bana Josipa Jelačića oko 17 sati bilježimo nalet osobnog vozila na divljač Srnu. Uginulu Srnu preuzeo je lovnik lovačkog društva Zaprešić, policijski službenici proveli su očevid. I zatim smo u večernjim satima zaprimili dojavu o izvršenoj provali u obiteljsku kuću u mjestu Žinci. Postupanjem policijskih službenika utvrđeno da je tijekom popodnevnih sati nepoznati počinitelj nasilno ušao u prostor obiteljske kuće gdje se kretao tuđio novac. Zaprimljena je prijava i policijski službenici nastavljaju daljnji rad u cilju utvrđivanja počinitelja ovog kaznenog djela. Pratili ste vijesti televizije Zaprešić. Hvala vam na pozornosti i gledajte nas sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!